Nova godina, novi mi, zar ne? Iskoristimo početak nove godine da se resetiramo i u novu godinu uđemo smireni, sretni i fokusirani. Zato nam neće trebati skupi proizvodi ili tretmani. Dapače, sastojke za dobar detoks možemo naći i u običnim supermarketima. Ovo je naš recept za potpuni novogodišnji detoks, za svakoga i svačiji džep. Prvo mali detoks za tijelo, ipak je u zdravom tijelu zdrav duh, pa dopustimo si malo luksuza i brige za sebe. Recept ne može biti jednostavniji. Jednu žlicu meda pomiješajte s nekoliko kapi svježe isciđenog limuna. Nanesite na lice, ostavite 10 minuta, a zatim isperite. Med hidratizira, a limun prirodno posvjetljuje i osvježava. Savršeno za obnavljanje kože nakon praznika. Popili ste svoju jutarnju kavu? Odlično, talog koji vam je ostao iskoristite za savršen peeling za tijelo. Kavu pomiješajte s jednom žlicom maslinovog ulja i jednom žlicicom šećera. Masirajte na vlažnu kožu i isperite. Ovaj peeling omekšava kožu, potiče cirkulaciju i miriše predivno, a realno savršen je dio jutarnje rutine. Sad kad smo se pobrinuli za tijelo, vrijeme je da se pozabavimo umom. Ove dvije aktivnosti uzimaju samo malo vremena u vašoj dnevnoj rutini, a pomoći će vam da se resetirate koliko god vam stresan i hektičan život bio. Svaki dan odvojite 5 minuta za zapisivanje 3 stvari na kojima ste zahvalni. Ova mala navika pomaže vam da započnete dan u dobrom raspoloženju koje će vas pratiti kroz dan. Za ovo vam ne treba ama baš ništa. Samo zatvorite oči i duboko udahnite kroz nos na 4 sekunde, zadržite dah 4 sekunde, a zatim polako izdahnite kroz usta 8 sekundi. Ova tehnika smiruje i snižava razinu stresa. Sad kad smo sebe doveli u red, vrijeme je da dovedemo i svoj prostor. Uzmite 3 kutije i označite ih natpisima. Zadrži, doniraj i baci. Organizirajte svoj prostor sobu po sobu, razvrstavajući predmete u kutije. Dom bez nereda stvara osjećaj lakoće i mira, a stvari koje su vam smetale i stvarale nered nekome će možda biti korisne. Nakon što smo raščistili svoj prostor, lakše ga je počistiti. Za moćno prirodno sredstvo za čišćenje namočite koren naranče ili limuna u alkoholnom octu 2 tjedna. Procijedite i razrijedite sa vodom u jednakim dijelovima. Vaša kuća će blistati, a i mirisati na citrus. Za potpuni detoks ne trebaju vam skupi proizvodi niti drastične promjene. Riječ je o malim navikama koji vas čine zdravima izvana i iznutra. Koji su vaši omiljeni trikovi za detoks? Podijelite svoje savjete u komentarima i ne zaboravite lajkati i zapratiti pametnu košaricu za još savjeta. Sretna vam, mirna i uspješna Nova godina!